Krav Story, kanal prirodne medicine. Program počinjemo sa temom Govori slobodno u našem programu. Danas je priču započeo 60-godišnjak koji svoju priču počinje ovako. Dragi prijatelji, dobar dan. Ja sam obiteljski čovjek i ja sam sportski trener. 30-godišnji sam trener ovih sportova i jako sam uspješan, jer svoj uspjeh mjerim uspjehom svojih sportaša. Također treba napomenuti da sam član obitelji i cijela obitelj je uključena u ove sportove. Pa kao što znate, svi ovi sportovi zahtijevaju snagu, volje i veliku želju da se postigne pravi uspjeh. Ali treba napomenuti da ovi sportovi dolaze i ono što nije dobrodošlo, pa to se mogu dogoditi i tijekom treninga i na natjecanju. Mogu slobodno reći da sam obišao cijeli svijet, skoro ili kao turist ili kao natjecatelj. Najveću želju sam imao posjetiti Tajland, jer sam imao neku vrstu nostalgije za ovom zemljom. Ovdje sam prvi put osvojio zlatnu medalju na natjecanju. I nakon ovog uspjeha redali su se jedan za drugim. Čak i sada kad sam ostario i nisam se više natjecatelj, posjećujem ovo mjesto sa svojim sportašima. Ali svakako mjesto ima svoje karakteristike. Vratimo se na temu koju vam danas želim reći, da sam jednoga dana dok sam trenirao na planini poskliznuo se i ozlijedio nogu na način koji je zahtijevao rehabilitaciju. Istog dana također u poseban ustanovu. Ostali dijelovi tijela su bili jako dobro, bez ikakvih ozljeda, osim lijeve noge, koja je bila jako loše. Odmah sam krenuo sa tretmanom u specijalnoj ustanovi kroz specijalistima koji su bili tamo. I tako tjedan dana nisam vidio nikakvo poboljšanje. Dobro sam znao da to nije nešto što bi brzo uspjelo da se liječi brzo. U ovoj rehabilitaciju se znalo sa svih strana i stekao sam puno prijatelja, jer sam bio prijatelj sa svima. Imao sam jednog vidljivog prijatelja i to je ostavilo dojam na jednog posebnog doktorku i koliko je to trajalo. Jednog dana okrenuo se prema meni i rekao mi da ću raditi s tobom nekoliko dana. Mislio sam da me stvarno želi liječiti na nekom posebnom mjestu kako bi brže ozdravio. I pitam, zar želiš da me odvedete na posebno mjesto za liječenje, jer izgleda da liječenje dugo traje. Ne, to će se pobrinuti medicinske sestre, dok ću ja nešto drugo, a vi ćete doći sutra. Taman ujutro djelatnici doći će vam po vama da vam pomognu da dođete u moju ured. Već tada sam znao što ću raditi u ordinaciju, ali sljedećeg jutro došle su dvije djelatnice
koje su radile na rehabilitaciju i odvele me u ordinaciju kod nje. Ušao sam unutra još teško hodajući i sjeo na stolicu. Sećaš li se zbog čega sam te zvao? Rekao sam mu, naravno da ćeš imati neki tretman za više uspjeha. Da, rekla je, imam poseban tretman za tebe. Zatvori je vrata i prišla mi, ti si pravi muško i da znaš što meni treba, jer sam vidjela da ti imaš jako vidljivog prijatelja. I ovo sam ja primijetila, ali i ostali zaposlenici. Bio sam iznenađen. Ja sam šutio jer nisam navikao da mi se tako obraćaju. Šta misliš, treba li tvoj prijatelj poseban tretman od mene? Da, ja mu kažem da sam porodičan čovjek i to nikako nije dozvoljeno. Pa ti ostavi navike jer ja znam šta smiješ, a što ne. Mučilo me što nikada nisam imao nikakav poseban odnos sa strane. Samo onaj koji mi je sudbina dodijelila. Ali nisam znao kako da mu kažem to direktno. Znao sam da će biti posljedice, jer je ona glavna doktorica, ali sam se morao poslužiti nekakvim trikom. Rekao sam njemu da trenutno ne mogu imati nešto i zaposliti prijatelja, jer ne može raditi kao prije. Ipak je, nemoj ti da se brineš za prijatelja, on je vrlo sposoban i zato ćemo vidjeti kako će da obavlja posao koju sam ja odredila za tvog prijatelja. I ne zaboravi, ja sam kvalificirana i u tom smjeru. Nisam znao kako ga udaliti od mene, glavnu sestru, jer je ona vidjela i tražila da mu uradim. Oho, što to govoriš, rekla sam mu. Rekla mi je, od sutra ćeš imati specijalan tretman i nadam se da ćeš uskoro ti i tvoj prijatelj moći raditi kao prije. Mi ćemo se pobrinuti za ovo, ti ne brini ništa. Nemoj se obeshrabriti ovdje. Mislila sam da je odustala, ali bila je stručnjak. Jednoga dana me opet nazvala i ovaj put mi je dao drugačije mišljenje i donela vino i tako smo nekoliko puta smo punili čaše. Obojica smo počeli da pjevamo i bili veseli i za to vrijeme ja sam počela sve što treba, od pripreme i to. Znam da sam negdje nakon sat vremena, kada sam puno radio, a ona je uživala cijelom dušom, kada smo skroz završili, ona je trudila da dolaze po mene osoblje ustanove, da me odvedu do moje sobe. Rekao sam da mogu hoditi sam. Nemoj, reče doktorica, jer možeš neđe kliznuti. Pa hoću da uradim sve kako treba, a ne kao ti što si hteo da me udališ neobavljanog posla. Ali si zaboravio nešto, da sam ja psiholog i znam kako dišeš, a ne kako razmišljaš.
Neko bude pametan pa se vidimo sljedećih dana, jer dok budeš ovdje imat ćeš specijalni tretman, ali i ja hoću specijalan rad od tebe. Smjestila se i ja sam pošao put moje sobe. Tako za vrijeme dok sam bio u ustanovu imao sam poseban tretman svakog časa. Moram naglasiti da je doktorka imala samo 37 godina. Ovo je bila jedna od mojih priča u ovim godinama. Dragi prijatelji, ovo je bila priča 60-godišnjeg trenera. Ako ste voljni, dajte nam neki subscribe. Hvala što nas pratite. Nastavite i dalje jer ćete biti